Gospodin Hrelja je nakon sastanka koalicijskih partnera, bilo je pitanje naravno može li HEP izdržati ovakvo subvencioniranje de facto i niže cijene, držanje niskih cijena. Pa je u jednom trenutku rekao da se razgovaralo o dokapitalizaciji HEP-a na sastanku koalicijskih partnera. Što to znači? Pa ne znam, ako me neko pitao da li HEP može izdržati, može. HEP je elektroenergetska kompanija u 100%-nom državnom vlasništvu i uzela je veliki teret ove energetske krize u smislu instrumenta politike vlade da omogućimo jeftiniju cijenu struje za građane, jeftiniju cijenu struje za gospodarstvo, jeftiniju cijenu struje za sve institucije i normalno je da vlada gleda kako da nadoknadi te troškove HEP-u koji nisu mali, ali smo kao država dovoljno snažni da možemo održati HEP ne samo na nogama i da i dalje bude instrument važne politike subvencioniranja cijena energenata, nego isto tako i da mu omogućimo daljne investicije, osobito obnovljive izvore energije i time provedemo dugoročnu tranziciju prema obnovljivim izvorima energije i postupnom napuštanju fosilnih goriva. Znači li to ako bude dokapitalizacija da će odraditi država, da se neće mijenjati vlasnička struktura u HEP-u? Odradit će država. Gledajte, moramo razumjeti sljedeće. Država danas, 2023. sa svim snaženjem međunarodnog položaja kojeg smo imali, sa investicijskim kreditnim rejtingom, sa najvećom zaposlenosti ikad, s najmanjom nezaposlenošću ikad, sa ogromnim sredstvima koje imamo na raspolaganju za koje smo se izborili na evropskoj razini, sa gospodarskim rastom od 6,3%, sa svim snažnim doprinosom privatnog sektora, mi smo u stanju nositi se sa svim izazovima i pomoći onome ko treba. Dakle, cijela ova naša politika ima svoju glavu i rep. Ja ću još jedan put ponoviti. Ovo je sve plod snažne političke stabilnosti, povjerenja među partnerima u parlamentarnoj većini, izvrsnom i otvorenom dijalogu sa socijalnim partnerima i kalibriranim i snažnim i sveobuhvatnim mjerama koje omogućuju svima da unatoč najvećoj krizi sa tektonskim poremećajima i u sigurnosnom, i u obrambenom, i u ekonomskom, i u financijskom, i u socijalnom smislu, naravno inflatornim pritiscima, hrvatsko društvo, hrvatski radnik, hrvatski gospodarstvenik ide naprijed. Znači, HEP ostaje 100% vlasnik? Da. Mi ćemo mu pomoći kao država, kao vlasnik, jer je bitan i važan. I imamo snage za to. To ono što